Hvaljeni si Marija, draga braći i sestre kemičari. Ja sam Ivica Petar Čališ i tema ovog videa su esteri. Odnosno, esterifikacija, hidroliza estera kiselo i bazno katalizirana i transesterifikacija. Ovo je video za fakultet, odnosno bavit ćemo se mehanizmima za sve ostalo što su esteri, da su to spovi karboksalnih kiselina i alkohola, kako nastaju, a, kako se imenuju i tako dalje, pogledajte video za srednju školu. Ako se to još uvijek radi u srednjoj školi, s obzirom na naše na naše konstantno umanjivanje mogućnosti um, svačanja naših srednjoškolaca odnosno što mi smatramo da su oni glupi pa im sve manje programa dajemo da trebaju naučiti, to nije njihova stvar nego naša, pa ko zna možda i jestere izbace iz škole. A, ovdje ćemo se baviti mehanizmima. Krenut ćemo prvo uz ester, na esterifikaciju. Esterifikacija je spajanje karboksilne kiseline reakcija karboksilne kiseline i alkohola kiselo katalizirana. Ne može biti bazno katalizirana zato što baza deprotonira karboksilnu kiselinu i onemogućuje on reakciju. To ćemo prilikom hidrolize vidjeti zašto se to događa. Pa sada idemo polako redom. Ovaj video će biti relativno spor zato što imam tri markera koja trebam koristiti pa bi vam ja preporučio da vi crtate zajedno sa mnom kako ja budem crtao pripremite si tri, tri bojice mislim da će tri bojice biti dosta A, zaustavite me kad bude bilo potrebno jer vjerujte mi ovo će biti sporo e sada idemo prvo karboksilnu kiselinu karbaksilna kiselina je rc oh -O i stavit ćemo i elektrone. Ovdje vidimo da je ova karboksilna kiselina SP2 hibridizirana. Što prvo dolazi? Prvo dolazi uvijek u ovakvim situacijama, dolazi do protonacije karboksim kisika. Protonacija, proton koji nam je potreban za protonaciju, dolazi iz kiseline. Dakle, H, O, O, H3O+. Plus. Šta se događa? Ovi elektroni će nam pokupiti jedan vodik, dok će ovi elektroni otići na kisik. Dobit ćemo vodu, odnosno RC O, O, H, i vodik iz kiseline. Zbog očuvanja naboja, ali situacije kakve je, ovaj kisik nam je pozitivan. I plus voda. H, O, -oh. E sada, u ovu reakciju sada nam dolazi, kada smo mi protonirali ovaj kisik. Što će se dogoditi? Nije baš normalno i u redu da kisik bude pozitivan. U karboksilnoj kiselini datum kisika bude pozitivan. On će povući elektrone iz CO veze prema k sebi. Iz ove ovdje veze će privući elektrone prema k sebi. Dogodit će se da će se, kisik, da će se atom uh, ugljika ogoliti on će biti pozitivan. Pozitivniji. I sada nama dolazi naša pametna naš pametan uh, alkohol. Stavit ćemo ga ovako. R CH2 OH. Šta će se dogoditi? On će upravo doći napast ovaj kisik, napast ovaj ugnik koji se nešto ogolio. Te će ova dva elektrona preći na kisik i smanjiti, odnosno povećati njegov naboj na neutralno. Ovdje dalje vidimo da još uvijek imamo SP2 hibridizaciju. Sad prelazimo u SP3. Dakle, R, C, imamo gore O, H, ovo je ovaj vodik iz a, kiseline, zatim imamo alkohol OH, ovi elektroni su od njega, CH2R i taj kisik je pozitivan. I imamo dolje još OH O vidimo ovaj ovdje. I tu sada imamo prijelaz, a, a, a prijelaz hibridizacije iz SP2 u SP3. E sad, došli smo do ovoga, pa jedna mala napomena. Prilikom ovih reakcijskih strelica pišemo ih u oba smjera. Time ćemo naglasiti da u ovom slučaju esterifikacije, a, kiselo katalizirane, moramo pomicati ravnotežu kako bi dobili više produkta. To pomicanje ravnoteže se vrši po lašateljerovom principu, osjećam se ko ne znam ja što, po lašateljerovom principu na više načina. Vidjet ćemo kasnije prema tome. I onda zašto ne može biti bazno katalizirane esterifikacije? Idući korak koji imamo je malo prebacivanje. Vidimo što će se sada dogoditi. Sada nam treba jedna dobra izlazna skupina. Da prećemo iz SP3 u SP2. Kisik iz OH, što vučemo cijelo vrijeme, će pokupiti atom vodika koji je bio u alkoholu. Te će se elektroni prebaciti na atom kisika. Dobijemo sljedeće. R, C, O, H, O, CH2R sa njegova dva nepodijeljena elektronska para o, H i vodik iz alkohola plus. I sada vidimo da smo dobili jednu jako lijepu iznosnu skupinu, vodu. Prebacujemo se. Dakle, ovaj elektronski par prelazi u dvostruku vezu koja je bila u početku. Te voda izlazi van. Dobijemo. ne volim pisati ovako unazad. Ružno izgleda. A malo je teško procijeniti koliko trebate, koliko trebate daleko otići. Dakle, dobijemo sljedeću stvar. R, C, dvostruka veza O, koji je pozitivan, H, dakle, ovaj dio smo napravili, O, CH2R iz alkohola, plus, stavit ćemo ovako, sad ćemo ovdje dole, plus, ova voda koja je izišla, O, H, i vodik iz vodik iz alkohola. I sad idemo u regeneraciju katalizatora. Dakle, moramo maknuti ovaj ovdje vodik. skoro kriva boja. I ubacujemo ponovno naš katalizator. Dakle, voda će pokupiti vodik, te će elektroni prijeći na kisik. Vidimo da ovdje sad već imamo ponovno sp2 hibridizaciju. I dobijemo sljedeće. Rc dvostruka veza O, O, CH2R plus katalizator. oksonivijem. I vidimo da smo se opet riješili te tog, a, tog atoma vodika ponovno se vratio u katalizator. Što katalizator jest, izlazi iz reakcije, sudjelo u njoj, ubrzavaju izlazi nepromjenjeno. Da ponovimo. Protonacija kisika, nakon toga dodatak a, alkohola na nešto pozitivni ugljikov dolazi do prebacivanja vodika plus minus H, nakon toga prebacivanja ponovno u SP2 hibridizaciju gdje nam izlazi OH skupina karboksilne kiseline i regeneracija katalizatora i dobijemo naš ester. Ovdje vidimo da kisik iz alkohola ulazi u ester. I to smo potvrdili a, reakcijom sa izotopima. Dakle, uzeli smo izotop O18 u alkohol i onda smo kasnije analizirali ester koji smo dobili i tako smo potvrdili naš mehanizam. Vidimo da su ovo sve reakcije koje su uravnoteži. Dakle, i povratne. Na koji način mi možemo dobiti više, uh, više estera? možemo ga dobiti tako da ga oduzimamo iz reakcijske smjese. Dakle, na neki način odvodimo ester. Možemo dobiti tako da koristimo vrlo jeftini alkohol, u smislu da dodamo velike količine alkohola. Mislim, etanol i metanol nisu baš nešto pretjerano skupi, pa možemo i na taj način. Možemo, na primjer, regulacijom temperature ili, a, ili na neki drugi način. Dakle, bitno nam je da za skitovce i za ove koje rade u industriji bitno je da pronađemo način kako uz što manje troškova dobiti što veću količinu ovoga estera. Ovo bi bila sada esterifikacija, pa prelazimo na hidrolizu. Idemo sada na kiselu hidrolizu estera. Dakle, hidroliza kisela je samo obranuti proces od uh, esterifikacije. Pa idemo redom. Dakle, imamo naš ester. R, C, O, O, R. Pričom želim naglasiti da ove dvije R skupine nisu, nisu iste i ne moraju biti iste. To, to što je jedno i drugo stavljam pod R, to je drugo. Možemo mi staviti ovdje R crtano, ali da ne provlačim taj R crtano cijelo vrijeme. Ali, znate što hoću reći. Budući da ovo kiselo, Katalizirana. Idemo prvo što? Prvo ćemo protonirati naš, a, naš atom kisika. Ovaj ovdje. Kako? Sa kiselinom. Dakle, atom kisika kupi vodik, elektroni prelaze. Dobijemo sljedeće. E ti dobro da beri. RC O plus i OR H plus H2O E sad, događa se ista stvar ko i prije nije baš normalno i dobro da atom kisika bude pozitivan pa će privući ove elektrone ovdje malo ogoliti a, atom ugljika koji sad slobodan za napad pa idemo ovako i elektroni prelaze na atom kisika te idemo sada iz SP2, idemo u SP3. Pa dobijemo sljedeću stvar. R, C, O, H, zatim, ne, eh, krivo sam načito, O, H, H, plus... I O, R. E sada, ovaj naš OR želi biti dobra izlazna skupina. Pa ću pokupiti jedan vodik iz one molekule vode koju smo imali i vratit će se elektrone na atom kisika. To dobijemo sljedeću stvar dobijemo R, C, O, H, ovaj ovdje gornji dio koji smo ostavili, dobijemo O, H, vidimo već polako karboksilnu kiselinu kako se stvara, i kisik R, vodik iz vode, dva elektrona plus sada smo trenutno opet u a, SP3 hibridizaciji još uvijek. I što se sada događa? Događa se jedna lijepa izlazna skupina. Izlazi van, dok elektroni od ovoga toma kisika vraćaju se u keto oblik. Dakle, dvostruka veza. Te dobijemo. R, C, o, dvostruka H, sa pripadnim elektronima plusom. Dobijemo o OH, vidimo ovaj i ovdje, plus što nam je ostalo? R, O, H. I ovo je naš alkohol. Vratili smo se sada iz SP3 u SP2 hibridizaciju, te unosimo novu molekulu vode. Sada idemo u regeneraciju katalizatora. Ponovno, trebamo se riješiti ovog ovdje vodika. Uvodimo novu molekulu vode. Ta molekula vode kupi vodik. Čiji se elektroni izveze vraćaju na kisik. I dobijemo onda RCO OH našu karboksenu kiselinu plus HO H. Dakle, naš ester se protonirao sa katalizatorom. Voda je ponovno napala a, ovaj nešto ogoljeni, odnosno pozitivni atom ugljika i dobili smo sada tetraedarski raspored, odnosno sp3 hibridizaciju. Ponovo se događa prebacivanje plus H minus H. Dobijemo dobru izlaznu skupinu koja je alkohol, alkohol izađe, dobijemo ponovno dvostruku vezu na kisiku i moramo pokupiti a, vodik koji je vezan na dvostruku vezu jer je a, kisik pozitivan. Pokupimo ga novom molekulom vode i tu imamo regeneraciju katalizatora, dobijemo na kraju karboksinu kiselinu i ponovno h 3 Idemo sada na bazno katalizirano. Ovo se još zove saponifikacija. Dakle, imamo R, C, O, O, H. R, ja se ispričavam. R, imamo ester. E sada to odmah reagira sa bazom, odnosno sa OH. Što se događa? Događa se jedan spori korak sporo. Dakle, ovaj OH nam napada ugljik. Čim je napao ugljik, događa se prebacivanje veze, zato što ugljik ne može biti peterovalentan. Sada prelazimo iz SP2 ponovno u SP3 i dobijemo sljedeće. RCO minus OH i dolje OR. SP3. I vidimo da nam je ovo ovaj tetraedarski međuprodukt. Događa se sljedeća stvar. Regenerira se dvostruka veza. Kako bi se regenerirala dvostruka veza, potrebno je da nam ovaj alkoksid izađe van. Ponovo krećemo iz SP3 u SP2. RC dvostruka veza O, OH, plus alkoksid RO minus. E sada, taj alkoksid će nama deprotonirati našu karboksilnu kiselinu. ova i ovaj korak je u jednome smjeru i ovaj korak je brzi brzo jedan smjer zato što je ovo u jednome smjeru mi nemamo bazno katalizirane reakcije esterifikacije jer u toj reakciji će alkoksid ro uvijek deprotonirati karboksilnu kiselinu i nastanem sada ovo RC O O minus plus RO H. I sad gledajte, ovaj, ovaj karboksilikat je zapravo vrlo, vrlo stabilan. Zašto? Jer ima rezonanciju. Eto, može se ovo, ovo. I to je rezonancija. Te ona radi toga vrlo, vrlo stabilan. I zato je to u jednom smjeru. Odnosno, mi ga možemo crt pisati ovako. Stavit ćemo ovako, s ovom bojom što je bilo kod bazno katalizirane? Vrlo, vrlo jednostavno. OH odmah napada ugljik. Radi toga se mora a, stvoriti jednostruka veza. Mijenjamo hibridizaciju iz SP2 u SP3. Iz SP3 a, regenerira se dvostruka veza, izbacuje se alkoksid, ponovno idemo uz, u SP2. Alkoksid deprotonira karboksilnu kiselinu to je u jednom smjeru, stavlja se, stvara se a, vrlo stabilan a, RCOO anion koji je stabiliziran rezonancijom i alkohol od kojeg smo krenuli. Idemo na transesterifikaciju, odnosno zamjenu alkoholnog dijela estera drugim alkoholnim dijelom. Transesterifikacija je gotovo, jest, ne gotovo uvijek, nego je kiselo katalizirana. Naravno, po ko na koji puta, opet će se protonirati onaj tamo keto kisik. Pa krećemo od našeg esterčića. A, RCO o R crtano. Sad ćemo pisati R crtano. Kisela kataliza reagira sa h 3 po ko koji puta keto atom kisika će pokupiti vodik. Te dobivamo i kolicima više. R, C, O, H plus, s tim da je ovaj vodik plavi, on moje plavo, o ercetan plus voda. E sada, ubacujemo naš drugi ester. Opet ista situacija. Ovaj ovdje atom kisika će privući sebi o elektrone i ogolit će nam atom ugljika. plus R dvocrtano OH. Ide vamo, te elektroni idu ovdje. I dobijemo sljedeću. Voda nam izlazi van, nju nećemo sada više pisati. Iz SP2 ponovno idemo u SP3 hibridizaciju. Pa je to RC o, H, taj H, tog vodika ćemo se opet riješiti u nekom trenutku. O, H, R plus O, R crtano. I sad ne biste vjerovali što će se dogoditi, ali ovaj naš ovdje atom kisika će pokupiti vodik, o tu sam malo nešto napisao, koji će svoje elektrone predati atomu kisika Opet ide taj plus minus, plus H minus H korak. Te dobijemo O H o r dvocrtano o r plus h. I ne biste vjerovali, opet smo dobili jednu predivnu, jednu predivnu izlaznu skupinu. Naš alkohol iz početne karboksilne kiseline. On će sada izići van. Ovi naši elektroni ovdje će se spustiti, obnovit će se dvostruka veza, a alkohol će izaći van. Ovaj dio će biti u jednom smjeru. A ja ću objasniti sada zašto. Dakle, idemo iz SP3 hibridizacije u SP2. RCO plus H o R dvocrtano plus R o, H. E sad gledajte, ovaj ovdje alkohol, kada mi radimo transesterifikaciju, se destilira i izlazi van. I to je toliko uspješno da, da mi možemo reći da je ovo u jednom koraku. O, u jednom smjeru. U jednom koraku svakako, u jednom smjeru. I dobili smo ovdje naš a, transester, na dakle, naš novi ester. Međutim, treba se riješiti ovog vodika, a kako ćemo, to ćemo opet našom lijepom poznatom regeneracijom katalizatora. Opet imamo ovu molekulu vode, može biti i neka druga ne mora ta HOH kupi svoj vodik i elektroni se vraćaju na kisik i dobivamo R O OR dvocrtano ovdje nam fale crtica plus H3O plus Što smo radili? imali smo transesterifikaciju. Ponovo se katalizirao kiselo, odnosno protonirao se ovaj naš dobro poznati uh, atom kisika na ketoskupini. Nakon toga se, nam se malo ogolio ovaj uh, atom ugljika koji je bio slobodan za napad elektrofilni od uh, nukleofilni od strane uh, R dvocetan, dakle naša novog estera. Nastao je tetraedarski međuprodukt SP3 plus minus H plus. Izašla nam je naša dobra izlazna skupina što je naš alkohol koji se destilira van, zato u jednom koraku, i regeneracija katalizatora. Ovime smo prošli esterifikaciju kiselo kataliziranu. A, hidrolizu estera, kiselo katalizirano i saponifikaciju, bazno katalizirano i transesterifikaciju. A, ovdje nećemo prolaziti zadatke u smislu što nastaje, što ne. Mislim da su to vrlo jednostavni zadaci. Ovdje može biti samo a, da prikažete mehanizam nastajanja etiletanoata, na primjer. Pa umjesto R nećete stavljati R, nego ćete stavljati CH3, odnosno ovdje CH2, CH3. Tako da bude točno ta formula koja je vama potrebna, etilbutanoata ili šta god drugo. Ili etiletanoat plus, buta, plus butanol, na primjer. Dakle, stvar je samo u tome. Mehanizmi su uvijek isti, samo se sa razliku oko era. Međutim, ovo nije najbitnija stvar koju bi vi trebali znati i ako ovo ne znate, nemojte si čupat kosu, najbitnije je sljedeće. Sveti Bazilije nam je rekao, drvo se poznaje po plodu, a čovjek po dobrim dijelima. Pa se vi prije svega poznajete po dobrim dijelima, a ne po svom znanju kemije, jer je to puno bitnije od vašeg znanja kemije. A nek vam bude dobro dijelo, prvo like, share subscribe, kako to obično biva. A krenuli smo sa ovim novim videima, sa mehanizmima, nadam se da će vam biti u redu da će on koristiti na fakultetu. Ja sam Ivica Petar Čaleš i Bog vas blagos